ovdje da kad veliki donose odluke, mali ne smiju ići po stolu? Nikad. Jeste li htjeli reći da imamo previše nekada, kad imamo nemiče, vanjsku politiku? Ne, mislim da imamo vrlo inertnu i egocentričnu vanjsku politiku koja u svom sadržaju ne donosi ništa. Dakle, to je isključivo slizavanje sa kukom i galamom kolportera iz velikih svjetskih centara i mi, odnosno nekolicina koja nas navodno predstavlja, ide za njima i samo neka pročitaju naslov Tuđmanove knjige, ne moraju sadržaj. Samo naslov, sadržaj je svakako. I dobar i nedobar. Velike ideje, mali narod. Zadnji puta kad su se ovdje ljudi borili za velike ideje, to nije bilo 1991. To je bila jasna naša ideja. Hrvatska država i njezina samostalnost i sloboda. 1941. godine su se borili baš odavde. Tisućama su ljudi odlazili iz ovog kraja u Bosnu i Hercegovinu. To je već mali upitnik što radi tamo. To nije zavičaj. Ali su opet imali neku ideju. To je bila velika ideja. Komunizma, revolucija, oni nisu radi toga išli. Nego da su uzbiju Italijane koji su ih htjeli porobiti i odnaroditi. A Hrvatska država, NDH je njih htjela pomoć u tome i okrenula na leđa. Dakle, velike ideje i mali narod, lekcija vječna za nas, ne se dat pokoriti i zanjeti velikim idejama koji idu dalje od naše granice.